Evo kada je najbolji trenutak za kupovinu Bitcoina i zašto povijesno je ovo uvijek bio najbolji trenutak i nikad nije bilo greške. Podijelit ću sada s vama nevjerojatne podatke i molim vas ostanite do kraja ovog videa zajedno sa mnom i ako želite podržati razvoj ovog kanala, biti će dovoljno da stavite jedan jedini like i naravno zanima me, napišite mi u komentar što vi mislite o ovome. Ali što god da vi mislili, pozitivno, negativno, brojke ne lažu i ovo što ću vam sada pokazati je tako. I još jedna napomena za članove kanala, večeras u 9 sati imamo live stream samo za vas. Vidimo se u 9, a sad idemo na temu. Ne znam da li ste čuli za organizaciju Plan B, njihov cilj je tamo u Švicarskoj, znači ono, apsolutno da sve živo bude u Bitcoinu, cijeli Lugano su doslovno već sad stavili na Bitcoin. Kažu do sada, najbolji trenutak za kupovinu Bitcoina povijesno, po ovome što ćete sada vidjeti, uvijek je bio 6 mjeseci prije halvinga i 18 mjeseci nakon halvinga idealan trenutak za prodaju. Znači, 6 mjeseci prije se kupuje, a 18 mjeseci nakon halvinga se prodaje. Sljedeći halving je u 4. mjesecu sljedeće godine, što znači, po njihovoj prognozi, da je vaš krajnji rok za investiranje u Bitcoin 10. mjesec. Dajte jedan like i napišite što vi mislite o ovome u komentarima.